Na 7. po redu održanoj sjednici Gradskog vijeća grada Zaboka, jedna od točaka odnosila se na rad grada i gradonačelnika u drugoj polovici 2021. godine. Nastavak pandemije je definitivno onaj dio koji nas je sve držao u određene napetosti sa određenim kadrovskim problemima, jer je se probila i pandemija i u naše redove. Na svu sreću ne u brzom i u kratkom roku, nego malo na štafetnim dionicama, pa nismo bili blokirani, ali definitivno je imalo utjecaj i na odvijanje određenih aktivnosti, posebno u ovom društvenom i javno-društvenom životu i aktivnostima. Što se tiče gradilišta, na svu sreću tu pandemija nije ostavila traga. Drugi problem koji se sada javlja je veliki rast cijena, što utječe i na cijene aktualnih projekata. I kod svih ovih investicija koje mi sad vodimo, nije to samo naš problem, to je sada problem cijele Hrvatske. Vidjeli ste da je i Vlada donijela, neću reći zaključke, nego nekakve zaključke, jer je nabrojila dva koraka, ali nije onaj odlučujući treći. Davno sada su najave da će ministarstva usaglasiti metodologiju priznavanja razlike u cijeni izvođačima, jer su to zaista enormne nastale razlike, i tu su se malo radovi na gradilištima usporile, posebno tamo gdje se radi o skupljoj opremi i o skupljim elementima građenja. No, definitivno nije stalo, odvijalo se, ponavljam, u nešto sporijoj dimenziji. Gradonačelnik Hanžek posebice je nezadovoljan vrlo strogim kriterijima u financijskom dijelu projekata investicija. Nama nije sporno i u ugovorima koje smo mi potpisali nije sporno da su moguće promjene cijena. U većini ugovora je do 10% rizik izvođača. Iznad 10%, međutim sad je pitanje metodologije koja će se primijeniti, a da te nadležno tijelo koje kontrolira ne kazni. Jer nije uopće važno da ćeš ti dati svoje novce, a ne Europa ili država, nego je stvar u tome da oni te mogu i zbog krivog načina obračuna po njima kazniti i penalizirati. To je veliki problem kod svih ovih projekata, naročito u Republici Hrvatskoj, jer smo mi u Hrvatskoj izmislili još stroža pravila, još strože kriterije za ocjenjivanje ispravnosti rada nego to ima Europa. Najavljeno je uvođenje brzog interneta u rubne dijelove grada, budući da online nastava i rad kod kuće zahtijevaju takve uvjete života.